Evo, užívam u sporej vožnji naše, još malo našeg predsjednika i idemo na gradilište Expo da bi nosimo i nekih stotinak pljeskavica sa svim prilozima. Idemo, dakle, gladni radnici, a sa svim prilozima su pljeskavice, tako da bit će i za nas dvojicu po jednu. A ovim radnicima koji su uglavnom Kinezi, koji rade po ovoj hladnoći sad je 3 stepene, koliko što pozove. One radnje grade i baš sam radostan što možemo gdje posjetiti. Kažu da su svi njihovi ljudi bili ohrabreni kad smo bili posljednji put i da svi znaju i da zato rade još bolje, još jače. Morat ćemo češće da dolazimo. Your words into okay. Yeah, yeah. Thank you. Thank you. Super izgleda. Da. Srbija ne smije da stane. A i dobra pljeskavica. Pljeskavica je toplo.